Ovo je mala Lana, djevojčica od 3 godine iz Osijeka koja treba vašu pomoć. I ne, nećete morati davati nikakav novac ili zvati razne brojeve telefona, ova djevojčica treba pomoć drugačije vrste. Iz razumljivih razloga želio sam zaštititi identitet ove djevojčice, ali želio sam istovremeno da možete vidjeti ovaj osmijeh. Mala Lana ne može govoriti jer nalazi se u komi. Prošlu srijedu u igri pala je na glavu sa 1,5 m visine. Prošla je 2 operacije i stanje joj je kritično. Doktori su rekli roditeljima da se pripreme na najgore. I očajan otac ove djevojčice mi se javio na Facebook stranicu, nije tražio nikakvu pomoć. U ljudskom očaju odlučio je podijeliti ovaj događaj sa mnom. Odmah sam mu ponudio da organiziramo skupljanje financijskih sredstava ako su potrebni za spas ove djevojčice, ali on je rekao da to nije potrebno. I imao je samo jednu molbu. Molbu koja ne može i neće biti odbijena. Čovjek imao molbu za vašom molitvom, usmjerenom na spas i izlječenje male Lane. I Lanu ne zanima jeste li vjernik ili ne, jeste li kršćanin, musliman, židov, agnostik ili ateist, koje ste nacionalnosti ili boje kože, mala Lana još ne zna što su ti pojmovi. Njezin otac i ona ne žele vaše lajkove, jer lajkovi nikada nikoga nisu spasili. Oni žele vašu molitvu i uopće nije bitno to što neki od vas nisu vjernici. Ovog trenutka, upravo sada, možete ovoj djevojčici poslati pozitivne i lijepe misli sa željom za ozdravljenjem. Ako ste vjernik, pomolite se svom Bogu koji god on bio. Koji je to Bog uopće nije važno. 1000 ljudi koji će pogledati ovaj video sa istom pozitivnom mišlju usmjerenom kao ovoj djevojčici u jednoj točki u ovom svemiru, prostoru i vremenu. Ta energija 1000 ljudi u ovom trenutku mora nešto značiti. Odbijam vjerovati da je drugačije. Želimo i dalje gledati osmijeh ove djevojčice na njenom licu. Pobrinite se da što više ljudi vidi molbu njezinog oca. Znate što vam je činiti.